Beogradu, vraća se u Beograd uprkos svim pretnjama. Dotakli smo srpsko dno tlo. Dotakli smo srpsko tlo i evo čeka nas prevoz najlaganiji. I pozdrav youtuberi, evo u današnjem klipu. Znači dižemo remenicu vodene pumpe, dižemo znači remen, morat ćemo skinuti i ovaj senzor da možemo tu remenicu izvući vanka. Znači moram odviti tu maticu i ako to bude sve išlo glatko, to bi se moglo jednostavno napraviti s gornje strane. Znači vidite, ovaj vezni lim je točno u ravnini te matice, tako da doslovno ne možemo ništa napraviti sa prednje strane. I evo, ako se sjećate te cijevi, znači cijeli grad sam obišao, 4 trgovine autodijelovima i našao sam ovu. Ja pitam ima li i koje druge boje da nije crvena i naravno da nema. Koliko mogu vidjeti, ta tu cijev, to je dodatno stavljeno da imamo senzor temperature od plinske instalacije koliko mogu primijetiti. Znači ovo je originalna cijev od Lade, tu ide šira cijev na taj senzor i to ulazi tamo u isparivač. Znači da bi dignuo remen, potrebno je prije svega otpustiti alternator. I ovdje možete vidjeti, znači prednji je remen od servo pumpe, a remen od alternatora neće moći izaći dok ne maknemo senzor radlice. Za popustit servo pumpu moram odviti ovdje ovu maticu i ovu donju maticu. I sad bi ovo trebalo da se skupi ili ne. Malo su oni isto ovo zakomplicirali s ovim svim, samo malo. Znači odvio sam gornji, tu je taj klizač, srednji ne ide nigdje, čini mi se da je on slobodan. Znači ovdje imamo ovaj nosač, na temu nosaču imamo drugi nosač koji drži servo pumpu. I meni je bit da ovaj nosač od servo pumpe klizi po ovom nosaču što je povezan na blok. Samo što to ne ide baš kako sam planirao. A ne ide zato što ovdje ovo udara. Da, da, da. A baš su ga zakomplicirali s ovim totalno. Ali dobro, ne bi trebao ni to biti neki problem, samo će ovo trebati malo više otpustiti, tako da cijela pumpa može poći naprijed. A da bi ona pošla naprijed, trebalo bi onda odbiti ove. Strah me da to ne opereti kako pumpu. Jer ovo drži kao neki nijen stražni poklopac. A lude stvari, pumpa je krenula malo naprijed. I može se remen izvući. Znači za skidanje drugog remena moramo skinuti senzor. Vratit ću šaraf na mjesto da ga ne izgubim. Sad bi ovaj remen trebao izaći. Kako je to sve uknap, znači iako je alternator skroz približen, jednostavno nemamo dovoljno mjesta da ovaj remen ispadne. Tu ne može, ovdje ne može. Sa vode ne može. Ipak ćemo morati odmah dignuti remenicu. Taj nasadni ključ ne može tu stati.
udara u ovaj centralni prsten. I ovdje sam napravio grešku što sam prije svega otpustio alternator. Trebao sam dok je on zategnut ovo prvo molat. To mi je bilo puno lakše. Evo vidite, ne može čak ni ovaj okasti ući unutra. Tako da ću koristiti varijantu pajsera kojim ću nategnuti taj alternator što više. I onda ću popustiti ove šarafe. Nije bio neki veliki problem. Čak i remenica glatko ispala. I evo remena. Šarafe ću zaviti natrag da ih ne bi izgubio. Alternator je dobar. Super je što sam sve bliže i bliže ovemu termostatu. Tako da na kraju će ga biti baš jednostavno zamijeniti. Sad idem odvit tu maticu. Kako ste mi rekli u komentarima, gledajući auto ovako s prednje strane, vrti se ulijevo. Znači u stranu odvijanja. Ha, pa idemo probat. Znači šaraf je 38. Kad ovo radite, mjenjač želite staviti u brzinu, poteć ručno. Evo, mogli ste vidjeti, znači ne da je prošlo glatko, nego doslovno mogao sam rukom odvit, ne mogu vjerovat. Jer samo da glatko izađe, niko sretniji od mene. Evo ga. To tu. Iće, iće glatko. I idemo. Dobro. Dosjed. Dosjed izgleda dobar, ovdje je znači semering diro, vidimo kako tu na momente nije čistio, znači pošto nije dobar. Da malo očistim da bolje vidite. To ću lijepo ispolirat i ovo dole masnoće oprat. Znači unutra ima na radlici kajla gdje ovo upada, znači za pravilan kut paljenja. I evo da vidite kako to izgleda. Znači samo moram paziti da ništa unutra ne upadne. Tu ću okolo naslagat malo papira i ovo ću malo brake cleanerom preletit. Ovo je znači taj semering, ovo narančasto što vidite. Hvala Marku što mi je napisao ovaj komentar da ovo provjerim, da promijenim, jer mislio sam da će to biti puno veći posao. Pošto je Rus u pitanju, ali evo, ko što možete vidjeti, glupost. Sad ću provjeriti ove šarafe od ovoga poklopca, to oprat, pa idemo na posao. I evo, pokazat ću vam jedan trik. A ovaj trik vrijedi, valjda, koji sub, koji like. Znači, nastavak je dore, ubodete u semering. I on, znači, u potpunosti zabrtvi, tako da vam ne može ništa ući prema radilici, odnosno u blok, u karter. I sad slobodno možemo prskat brake cleaner. I evo možete vidjet, znači to je ispalo fantastično. Vamo sad preletit ove
Šarafe. Ha. Nisu baš najčvršći. Nisu znači najčvršće dotegnuti. Ali ja, to je sad dobro. U idućem klipu ćemo rješavati ovu instalaciju, znači motat ćemo je u ovu traku. Ovu traku možete naći u čipoteci 20, 30 kuna, 40, tako nešto. U idućem klipu također moramo zamijeniti ovu cijev. Znači stavljam onu crvenu, mislim da ću i nju omotat u ovo, jer ne mogu podnijeti da mi je tako nešto tričavo pod haubom. I znači te cijene ću vam ipak sutra reći, danas neću stić jer je već polako kasno i vrijeme je za objavu klipa. Tuberi, još samo jedno pitanje, dok ste mi tu. Čuo sam da Lada ima problema tu sa nekim leptirima, nekim zaklopkama. Mislim moja radi sve super, sve mirno, sve prva liga. Ali ne znam da li da to preventivno zamijenim, koliko to košta, kako se to zove. Ako znate svakako mi napišite. Isto tako mi napišite ukoliko ima još neku slabu točku, jer sad kad je ovako raskopana, šteta bi to bilo ne odradit. Ovaj dio me tu. Najviše brine, mislim nije da me brine, nego ovo bi ja sve poskidao da provjerim sve te dole cijevi da nije mi negdje nešto promaklo. Ima dole neki džek. Dobro, to bi bilo to za danas. I evo samo da vam rečem da je aktualan giveaway na workshop385.com forumu. Možete osvojiti akumulatorsku bušilicu od Parkside Performance serije. Potrebno je samo da na dan izvlačenja imate 50 postova i da ste Workshop 385 Premium član. Premium član postajete donacijom i to sam morao uvesti iz razloga što je u prethodnim nagradnim igrama bilo puno fake profila. Koje malo duže na forumu, znači o čemu pričam. Ništa, youtuberi, to je bilo sve za ovaj klip. Hvala na gledanju i lijepi pozdrav.